Radno iskustvo uz pripravnički i volonterski staž od preko 5 godina, želja za profesionalnim usavršavanjem i napredovanjem, te potreba da znanjem i trudom svojim pacijentima odagna bol i uljepša osmijeh, presudili su da doktorica stomatologije Nizama Spahić krene u privatnu praksu. Iako još jako mlada, vrlo je brzo spoznala šta zaista želi, te gdje svoje želje može i ostvariti. Nakon što je volontirala u Tuzli i 3 godine radila u jednoj stomatološkoj ordinaciji u Zenici, relativnu je sigurnost ovog posla zamijenila privatnom ordinacijom u Kaknju. Za ovakvu je odluku potrebna velika hrabrost, odgovornost koju nosi vlastiti posao, ulaganje kapitala te konkurencija u poslu, samo su neki od problema sa kojima se Nizama suočila i uspješno ih prevladala. Nije slučajno ni da je Nizama svoju privatnu praksu započela upravo u Kaknju. Njenu ideju i biznis plan prepoznala je i općina Kakanj, te je kao korisnica poticaja za razvoj poduzetništva uz određene olakšice i pogodnosti Nizama sigurnije krenula u otvaranje vlastite stomatološke ordinacije. Suprug i ja smo ranije živjeli u Zenici i preselili smo se prošle godine u Kakanj. Baš općina Kakanj pruža ta značajna podsticajna sredstva za mlade ljude i pokretanje vlastitog biznisa. Mi smo prepoznali ovaj projekat i vidjeli šansu u tome, konkretno ja, da pokrenem vlastiti posao uz značajna finansijska sredstva koja općina pruža. Ovaj projekat, Pokreni svoj posao, je sjajan projekat i općina Kakanj je jedna od rijetkih općina u Bosni i Hercegovini koja pruža finansijsku mogućnost i podršku mladim ljudima u ostvarivanju svojih ideja i pokretanju privatnih poslova, što je jako značajno za mlade ljude da ostanu u našoj državi i da vlastitim, privatnim biznisom doprinesu boljem napretku lokalnih zajednica. Lično meni ovaj projekat Pokreni svoj posao jako puno je pomogao u samom startu kada su finansijska sredstva velika i finansijska ulaganja ogromna. Ovaj projekat je u mnogome olakšao meni lično u kupovini neophodnih stomatoloških instrumenata kao i materijala, ali taj dio u toku cijele godine u smislu sufinansiranja obaveznih poreskih doprinosa. Svakako nije bilo lako odlučiti se na ovakav jedan potez. Potrebno je puno odricanja, hrabrosti, ali volje i želje i ljubavi prema poslu koji obavljate. U svemu ovome, veliku podršku mi je prije svega dala moja porodica, ali i općina Kakanj kao i cijela administracija, općinska administracija upravo ovog projekta, koji su mi jako pomogli i izašli u susret u pribavljanju i prikupljanju potrebne dokumentacije
kao i pisanja biznis plana za ovaj projekat. U početku dakle, nisam imala nikakvih problema, ljudi su jako susretljivi i svi su mi pomogli na svoj način. Ono što je meni teško bilo u početku jeste dakle, prije svega odlučiti se na ovaj korak, a nakon toga i kupovina, odnosno nabavka, organizacija, prikupljanje razne dokumentacije, razne komisije. To je dakle onaj administrativni dio koji malo duže traje. Na tome je dosta vremena se potrošilo, ali u konačnici evo, sve se privelo pri kraju na moje veliko zadovoljstvo. Dakle, dugoročno gledajući, bitno mi je nakon prestanka ovog općinskog poticaja da dalje nastavim sa uspješnim radom, naravno i proširenjem stomatološke ordinacije kao i obaveznim stručnim usavršavanjem, kako bi svojim pacijentima doprinijela što bolju i kvalitetniju stomatološku uslugu. Od aprila mjeseca ove godine počela sam sa samostalnim radom u privatnoj stomatološkoj ordinaciji. Osnovne usluge, odnosno osnovne stomatološke djelatnosti koje pružam su polivalentna stomatologija, dakle liječenje i popravljanje zuba, vađenje zuba kao i zaostalih korijenova, skidanje zubnog kamenca kao i poliranje zuba. Tu su i estetska stomatologija, preventivna, dječja stomatologija, kao i zubna protetika. Konkurencija jeste jaka, ali mislim da svaki pacijent, odnosno svaki ljekar pronađe svoje pacijente. Mislim da je jako bitno u ovom poslu ta predanost, prije svega ljubav prema poslu. Sam odnos stomatolog-pacijent je nešto najbitnije, dakle sva razmišljanja i sve predrasude se mogu promijeniti u stomatološkoj ordinaciji uz odgovarajući individualni pristup svakom pacijentu. Svi postupci, svi tretmani su bezbolni uz upotrebu lokalne anestezije, tako da kroz razgovor, objašnjenje pacijentu, kroz promociju, značaj i važnost oralnog zdravlja za cjelokupni organizam čovjeka, mislim da sve ovo što sam navela jeste i najbitnije da se stekne povjerenje, ali i zadrži pacijent. Naravno da je novac jako značajan svima nama. Cijene su svih tretmana jako povoljne, dakle nisu ni najskuplje, nisu ni najjeftinije. Uvijek postoje neke dodatne akcije ili sniženja na stalne pacijente, ali i one buduće. Jako sam zadovoljna dosadašnjim radom i sa pacijentima koji su mi ukazali povjerenje. Naravno da u finansijskom pogledu potrebni su veliki izdaci, međutim ja se nadam da ću u budućnosti uspjeti prevazići sve te prepreke i nastaviti sa pružanjem još uspješnije stomatološke usluge svim građanima u Kaknju. Sad je mogu dati ogledalo da pogledam. Stomatološka ordinacija dr. Nizama Spahić radi duže od 6 mjeseci i već ima svoje stalne pacijente. Vrata su naravno svima otvorena. Ljubazna doktorica Nizama lako će pacijentima odagnati strah od stomatološke stolice i tretmana, a u svojoj je praksi naročito ponosna na rad sa djecom.
Iako se prije nekoliko mjeseci o privatnoj praksi Nizama usudila maštati samo kao o ideji koja bi joj donijela posao u kojem se može ostvariti, danas Nizama spokojno razmišlja o budućnosti. Njena je ljubav prema stomatologiji zaista pokazala da se trud i rad uvijek na kraju isplate.